Bismillahirrahmanirrahim. Poštovane sestre, draga braćo, dragi prijatelji, Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Mir i spas Božji neka je sa vama. Ostalo nam je još veoma malo do našeg dragog gosta, mjeseca posta, mjeseca oprosta, mjeseca Kur'ana, mjeseca rahmeta, mjeseca bereketa, mjeseca empatije, mjeseca solidarnosti, mjeseca sreće, našeg dragog šehri Ramazana. A mi, iako smo u izolaciji, iako smo tužni jer ga ne možemo dočekati u našim džamijama, mi ćemo ga ipak dočekati kako mu i priliči. Dočekat ćemo ga kao vjernici i kao oni koji se nadaju Allahovom oprostu, koji se nadaju Allahovoj milosti, kao oni koji čvrsto vjeruju da Allah cijeni djela prema namjerama i da će baš nama Allah primiti naš ibadet, naše namaze, naš post, naše teravije, naše džume i naš bajram, kao da smo to sve u našoj džamiji obavili. Svakako našem musafiru, našem dragom gostu treba prirediti lijep doček. Moramo se nagizati lijepim vrlinama, pa s tim nakitom izaći pred njega, dočekati ga i povikati mu: dobro nam došao, ja šehri Ramazan. Insan koji u sebi nema lijepe vrline, uvijek će zavidjeti na vrlinama drugih. A vjerovjesnik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je upozorio da zavist guta dobra djela kao što vatra guta suha drva. Zaista, onaj koji gleda svoja posla ne nalazi mnogo povoda da drugima čini zlo, da drugima zavidi. Samo su loši i zlobni ljudi zavidni, jer onaj koji nikako ne može da popravi svoje stanje, učinit će sve što može da ošteti tuđi. Vjernika između ostalih osobina krasi i briga za druge. Krasi ga spremnost da pomogne i brigu i nevolju od drugog da otkloni. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem nas je podučio da je kod Allaha dželešanuhu vrijednije priteći u pomoć potrebnom nego čitav mjesec dana provesti u džamijskom itikafu. Kad nam dođe naš dragi gost, upitat će nas za tu našu vrlinu. Imamo li osjećaj za drugima? Jesmo li ih zaboravili? Mislimo li na njihove potrebe? Uzvišeni Allah kaže u suri Maide: Bismillahirrahmanirrahim. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. Sadakallahu al-azim. Jedni druge pomažite u dobročinstvu i čestitosti, a ne sudjelujte u grijehu i neprijateljstvu i bojte se Allaha, jer Allah strašno kažnjava. A Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem nam poručuje: vjernici su u međusobnoj ljubavi, samilosti i potpomaganju kao jedno tijelo. Ako prst zaboli, cijelo tijelo je angažovano na pomoći i zaštiti. Cijelo tijelo osjeća bol. Čim nam naš dragi gost prijeđe preko praga našeg doma, upitat će nas za naše komšije. Dijelimo li našu radost s njima i njihovu tugu s nama? Kakvi smo kao komšije? Jer Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam poručuje: kada komšija od tebe zatraži pomoć, pomozi mu. Kada se razboli, posjeti ga. Kada ga zadesi blagodat, čestitaj mu. Kada ga zadesi nesreća, saosjećaj se s njim. Kada umre, dođi mu na dženazu. Nemoj graditi kuću visoko kako bi mu pravio zaklon i hlad, osim ako ti on dozvoli. Nemoj ga uznemiravati mirisom iz svog lonca, osim da i njemu uspiješ od toga. Ako kupiš voća, udijeli mu od toga.
A ako to nisi u mogućnosti, onda unesi u kuću da on to ne vidi. I neka tvoje dijete s tim u ruci ne izlazi u dvorište da komšijsko dijete ne bi poželilo isto. Eto, ovakvi trebamo dočekati našeg gosta, našeg Ramazana. Na kraju, poštovana sestro, dragi brate, cijenjeni prijatelji, u danima kušnje, kao što su ovi teški dani korona krize, padaju maske. Na vidjelo izlazi istinska narav i čud ljudi. Razotkrivaju se naše vrline i slabosti. U masi onih preplašenih i zbunjenih, dobri se izdvajaju odlučnošću i korisnim djelima i lijepim vrlinama. Oni ne oklijevaju da učine konkretno dobro djelo, ne kalkulišu da ohrabre i pomognu drugim. Oni ne šire paniku i beznađe. Oni ne bježe od vjetra jer znaju da će one koji bježe od vjetra najprije zadesiti oluja. Oni znaju da je nedostatak strpljenja u nevolji često gori od same nevolje. Njihovo dobročinstvo ne kvari licemjerno pokazivanje pred drugima, njihovo zalaganje ne prati samohvala i želja za publicitetom. Poštovane sestre, draga braćo, cijenjeni prijatelji, ovih dana vidite kao i ja što vidim mnoge čestite insane, prvake u dobru, koji se naprosto utrkuju u dobročinstvu. Čestite majke i sestre, studenti, medicinski radnici, učitelji, nastavnici, volonteri u kriznim štabovima i mnogi drugi. Vidimo ih kako našim starim majkama i očevima donose hranu i lijekove, kako učestvuju u dobrovoljnim akcijama, prikupljaju i dostavljaju pomoć potrebnim, kako dio svojih plata odvajaju u fondove solidarnosti. Svi ti čestiti i hrabri ljudi pokušavaju u ovim vanrednim uvjetima i okolnostima života olakšati drugima brige i poteškoće koje ćemo uz Božju pomoć, inša Allah, zajednički savladati. I zaista, koliko god nas ponekad razočaraju postupci pohlepnih i oholih pojedinaca dok zloupotrebljavaju ovu tešku situaciju misleći samo na sebe, toliko nas sve, neovisno od vjerske i nacionalne pripadnosti, u ovim danima briga i nevolja oduševljavaju prvaci u dobru koji pokazuju iznimno saosjećanje i ljudskost. Dragi sestre, poštovana braćo, cijenjeni prijatelji, u ovim teškim danima pokažemo svoju humanost, pokažemo da smo ljudi. Na taj način i u takvom svjetlu i u takvom stanju dočekajmo našeg najdražeg gosta, šehri Ramazana. Eto, ostanite mi zdravi, u veselju i rahatluku. Do sljedećeg petka, ako Bog da, sve vas mahsus selami. Assalamu alaikum wa rahmatullahi